Poštovani čitatelji i gledatelji portala Dnevno 2, pozdravljamo vas iz Mostara. Ovdje smo danas u društvu gospodina Brane Karačića, trenera Hrvatskog športskog kluba Zrinski, a povod našeg današnjeg razgovora je sasvim jednostavan. Predstoji nam uskoro najveći hercegovački derbi, a s obzirom na pogled na prvenstvenu ljestvicu Premijer lige Bosne i Hercegovine i najveći derbi u Bosni i Hercegovini, u ovom trenutku susret Zrinskog i Širokog Brijega. Gospodine Karačiću, za sam početak pozdravi. Što nam možete reći, kakva je atmosfera u Zrinskom? Vrlo sigurno da u ovom trenutku je relaksirajuća atmosfera, međutim, sa jednom činjenicom što ste rekli, da imamo razloga vjerovati da ćemo odigrati vrlo kvalitetnu utakmicu na domaćem terenu pod Bijelim Brijegom, gdje, rekao bih, više nego dobre, vrlo dobre ekipe kao što je Široki Brijeg. I izuzetno sam sretan što ćemo barem na neki način ovu prvu meč loptu igrati na našem stadionu, gdje ovim putem pozivam naše navijače koji su uvijek uz nas ukrase da dođu u što većem broju, što ne sumnjam, a isto tako bih pozvao i Škripare i Širokog Brijega da to bude jedna dostojanstvena utakmica, da pokažemo kako se godri svoj klub, a ništa ne govori protiv drugog kluba. Sjećanje je još na neki način utakmica koju su proljetos igrala ova dva kluba. Kada ste gubili 2-0, nekih 8 minuta je bilo do kraja, na kraju pobjedu 3-2, i čini se da je baš ta utakmica bila ključ osvajanja titule Hrvatske. Onda sigurno da mi smo samo sa tom utakmicom došli u situaciju da možemo postati Hrvati, iz razloga što smo na neki način bili na neki način outsideri u toj trci za prvo mjesto, jer tu su favoriti bili Široki Brijeg, Sarajevo, Željezničar, i mi smo sa tim nevjerojatnim preokretom od 0-2 do 82 minute preokrenuli uz veliku podršku i vodenje naših navijača ukrasa koji su nam na neki način gurali u tu pobjedu nevjerojatno, i sigurno da nam je to otvorilo put ka toj tituli koju smo u toj utakmici na neki način imali u svojim rukama, ali isto tako znamo da nismo smjeli napraviti kiks i mi nismo to dozvolili bez obzira na velike pratioci kao što je Široki Brijeg, Željezničar i Sarajevo. Jel govorite da ste tada bili outsideri, što je na neki način možda i točno, međutim u današnje vrijeme više smo mogli reći da je Zrinski outsider, ima jednu stabilnu momčad koja igra dobar nogomet, koja igra najbolji obrambeni nogomet, jer evo podatak da ste primili samo 6 golova u dosadašnjih 14 kola tekuće sezone, puno toga govori. Pa dobro, ja prvenstveno sam trener koji traži jednu vrlo veliku disciplinu, jednu organizaciju kako se tiče baze obrane, tako isto tako u organizaciji igre. Znači, baza obrane se igra od prvog napadača, a i organizacija igra treba i od vratara i od zadnje linije. Mi znamo da Široki Brijeg ima izvanredne pojedince, međutim isto tako znamo da smo mi, kada smo već bili došli u tu situaciju lane, da smo zasluženo postali prvaci Bosne i Hercegovine, znamo da smo u startu ove sezone nove imali određenih problema što se tiče starta, međutim isto tako znamo da smo stalno tu i evo došli smo i do zadnjega trenutka, barem u jesenskom dijelu, da igramo na našem stadionu, očekujući veliki broj ljudi, što iz Mostara, što iz Širokog Brijega, što iz Hercegovine, ja vjerujem i iz Hrvatske, jer to je jedna posebna utakmica. Derbi je sve moguće, nikada nemate favorita, sva tri su moguće znaka. Mi imamo određenih kadrovskih problema što se tiče igračkog kadra. Znamo da nam je Šćepanović ozlijedio se protiv Čelika, znamo da Muminović ima crveni karton, i sigurno da je tu Široki Brijeg u prednosti, međutim, samo dok ne počne utakmica. Mislim da i oni imaju određenih problema s ozljedama sada, ja bih da malo to kriju, možda i ne kriju, a isto tako... Mislim da ću se dozvoliti, pošto znam, radio sam u neke Široke Brijegi, imam puno prijatelja i u samom klubu i u samom gradu, da mislim da oni su potpuno kompletni, međutim, isto tako vjerujem da bez obzira na vrlo dva bitna igrača koja neće nastupiti, da možemo se oduprijeti Širokom Brijegu, jer
apsolutno respektiramo, poštujemo, međutim nema razloga da se bojimo, kao što se nismo nikoga bojali u prošlogodišnjem prvenstvu, a tako i u godišnjem prvenstvu. I činjenice, rezultati su jedno mjerilo. Rezultati su da smo mi imali i lane najbolju obranu, a posle širokog bijega ipak smo dali najviše golova. I sada široki bijeg ima najviše golova postignuti, ali mi imamo još kvalitetniju obranu. Znamo da široki bijeg igra 8 utakmica doma, a mi smo igrali 6. I znamo šta ta utakmica može donijeti, koju prevagu u širokom bijegu, a koju u hrvatskom školskom klubu Zrinjskom. I apsolutno u derbiju nema favorita, međutim, vjerujem da imamo igrački kadar. E, ti igrači koji su pokazali, vjerujte mi, godinu i 8 mjeseci koliko sam u Zrinjskom, pa puno puta jedan karakter i ja vjerujem da će i ovaj puta pokazati. Karakter je jedna činjenica, a stoji, opet ću se dati na statistiku, mi godinu i pol dana nismo izgubili na domaćem terenu. Dobro, niste izgubili, ali uvijek zadnje, mora se dogoditi. Zadnje dvije domaće utakmice niste ni pobjedili, 1-1 protiv Sarajeva, 1-1 protiv Čelika. Znamo mi da i ko je Sarajevo, da ima možda i previše novaca, možda i previše dobrih igrača, a znamo da smo vrlo kvalitetno odigrali protiv Sarajeva, je prvo poluvrijeme izvanredno, Sarajevo u drugom poluvremenu bilo bolje, protiv Čelika na domaćem terenu, pazite, u svakom dijelu prvenstva imate na neki način neki pehova. Mi smo, nažalost, baš u toj utakmici protiv Čelika izgubili i bod, odigrali neodlučno sa Čelikom, izgubili, nažalost, što je još bitnije, dva vrlo kvalitetna igrača, Šepanovića i Vuminovića. I tu je možda na neki način prednost širokog Grijega, ali isto tako znamo da smo se vratili iz jedne nemoguće situacije, Alane takvim preokretom i na kraju, za sada mi vodimo 1-0 što se tog dijela tiče. Oni moraju razmišljati opet šta ako im se ponovo to dogodi, samo vjerujem da je, ja sam tu realan, iskren, u derbiju nema favorita, uvijek je sve moguće, ali meni želja bila da se ne rješava, kao što se neće riješiti. Konačni prvak u Bosni i Hercegovine je sve nas u zadnjem kolu pobijeli bijegom. Ja bih volio da odlučujuća utakmica bude na proljeće, to je zadnje kolo na Pecari, između širokog bijega i Zrinjskog. Ja sam ovo spomenuo, što pozvali ste navijače, pa koji smo stara tako još širokog bijega iz ostalih dijelova Hercegovine, čak iz Hrvatske, pa zanimalo je hoće li to doći iz Ivankova. Jer hvala je to kako mi smo počeli karijeru u Momčadi Beden, kako se oni zovu iz Ivankova. Ja vjerujem da će i ovaj puta doći kao i neki moji prijatelji iz Zagreba, pošto u zadnjih 17-16 godina ne živim u Zagrebu, ali sigurno da će i rodbina doći, poznato da me veže. Rijeko sam iz Gornjeg Crnča, roditelji su mi odavlje. Koga će oni uvijek? A pokojni otac neće, a majka će sigurno za mene navijeti. Ja mislio sam rodbina. A rodbina, a sigurno gdje? U Crnču. U Crnču, vjerojatno će navijeti za široki Brijeg, što je sasvim normalno, međutim ja sam profesionalac, kada sam bio trener nogometnog kluba Širokog Brijega, ja sam volio da pobijedim Zrinjski, ali sada sam sigurno 100% koncentriran i želio bih da pobijedi Zrinjski, ali što je najbitnije da pobijedi nogomet kako na terenu, a mi sigurno ćemo to izistirati, moj kolega Musa i ja, ne bude incidentnija, nikada nije bilo, i mislim da isto trebamo pozivati navijače, ultrase, da vole svoj klub, da poštuju svoj klub, tako isto škripare, ali da ne vrijeđaju druge, i mislim da bi trebala biti nešto reći jedna fantastična atmosfera, kako dolje na terenu, a još više u dodatku.